Obzirom da su kolege prije mene spominjali etički kodeks, ja se ne bih tu previše zadržavao, zato jer su stvari vrlo slične. Ono što je najbitnije što sam uočio kroz svoje nekako iskustvo je u biti pitanje percepcije. Da li mi znamo, tj. Da li vi znate, kako sindikat doživljavaju radnici? Odnosno, kako sindikat doživljava radnika? Druga stvar je, da li sindikat zna kako ga doživljava javnost? Treća stvar je, kako radnici vide poslodavca? I da li poslodavac zna kako ga radnici vide? I onda imamo, naravno, taj međuodnos između poslodavca i javnosti. Ono što je isto tako važno, a što je u sredini, kako sindikat doživljava poslodavca i kako poslodavac doživljava radnika. Šta je tu ključna uloga HR menadžera, kako ja to razumijem, je da u stvari promovira kod uprave temeljne vrijednosti koje pomažu da zajedno sa sindikatima se postigne jedno zajedničko, kako bi to nazvao, stajalište. Da bi se to postiglo, znači uloga HR menadžera je da se poveća transparentnost, da se poveća znači, povjerenje, da se poveća razina komunikacije i da se kroz to i kroz iskrenu komunikaciju poveća razumijevanje. To nije uvijek lako, upravo suprotno, to je jako teško. Znači, uloga HR menadžera nije da glavi situaciju, nego da promovira ove temeljne vrijednosti. Uvijek kad HR menadžer to dobro radi, da promovira temeljne vrijednosti, a to su transparentnost, povjerenje, komunikacija, razumijevanje i iskrenost, tada imate na djelu smanjenje efekta crne kutije. Ja ću kasnije objasniti što to znači efekt crne kutije. Naime, ima puno HR menadžera koje ove stvari ne promoviraju, koje rade samo površinski, koje u stvari ne pomažu ni na koji način, odnosno odnemažu uspjeh u firmi. Jer se događa ono što sam na početku rekao, da ta percepcija postane potpuno iskrivljena. Ovo iz prethodnog slajda, niti sindikati znaju što radnici u stvari žele, niti poslodavac zna i razumije ono što sindikati žele, niti sindikati razumiju poslodavca. Događa se velika konfuzija ako HR menadžer ne promovira temeljne ključne vrijednosti, povjerenja i transparentnosti. Šta se događa kad imamo suprotne stvari? Znači, kad je HR uloga loša, odnosno nekvalitetna, kad HR direktor ne radi svoj posao, tad se u stvari događa s obje strane nepovjerenje, skrivanje stvari, nekomunikacija, nerazumijevanje i neiskrenost. Ono što se tiče ovoga percepcije, je bitno je razumijevanje konteksta. Znači, konteksta ukupnog poslovanja. Ako poslodavac taj kontekst interpretira krivo ili lažno, želi manipulirati sa sindikatima, tad se događa to da imamo neuspješnu firmu, što ćemo vidjeti na kraju. Imamo krizne situacije. Zato jer sindikati uvijek i obratno i poslodavac znači, osjeti tu liniju manipuliranja. Zato je važno iskreno komunicirati. Također, ove stvari koje su tu nabrojane povećavaju efekt crne kutije. Sad je pitanje da li je uopće moguće razumijevanje između sindikata i poslodavca. Da li je moguće razumijevanje, to ključno, znači osnovnih stvari koje vode firmu naprijed. Da li uopće pričamo istim jezikom, da li poslodavac vidi, na isti način percipira
radnike kao što ih percipira sindikat. Kako vidimo jedni drugi? I šta nam je zajedničko? Da uopće to postoji? U stvari, kad govorimo o percepciji, najčešće možemo reći da su to, da se radi o iskrivljenoj percepciji. Mnogim firmama, zbog iskrivljenja percepcije, onoga što je zajedničko, to zajedničko u stvari niti ne postoji. Obzirom da moja firma djeluje na europskom i svjetskom tržištu, tu su i značajne razlike, kulturalne razlike, koje također mogu dovesti do iskrivljenja percepcije i smanjenja komunikacije. E sad, crna kutija je sve ovo što ne znamo, u stvari. Imamo nekakve inpute koji ulaze, to su u biti inputi neznanja, nerazumijevanje, netolerancije, koje se događaju u toj iskrivljenoj percepciji. Ono što se događa u toj crnoj kutiji je da, u stvari, na neki način, ono što se događa u crnoj grupi, mi nemamo pojma o tome što se događa. I na kraju dobijemo nekakav output koji često može biti krizna situacija. Ja sam ovdje koristio jedan model iz psihologije, obzirom da mi je to i struka, gdje vidimo, gdje sam htio jedan model od dvojice psihologa, model se zove Džoharijev prozor, koji se u biti koristi kod samopercepcije. Ja sam ga upotrijebio ovdje u odnosu između poslodavca i sindikata. Ono što znaju sindikati i što znaju što je otvoreno, transparentno i poslodavcu i sindikatima, to možemo nazvati arena, tako se to i u Džaparijevom prozoru zove. Znači, ono što je javno, ono što se zna. Također, ono što je nepoznato sindikatima, a poznato je poslodavcu, mogli bi nazvati nekako skrivanje. I obratno, ono što je poznato sindikatima, nije poznato poslodavcu, također možemo govoriti o skrivanju. I ono što je nepoznato, a što smo već spomenuli na neki način crna kutija, to je nepoznato i poslodavcu i također i sindikatu. Sad, stvar je, da li mi imamo znanje oko toga, kad pogledate u nekom širem kontekstu, šta bi pomoglo u ovoj situaciji, a cilj je da sve postane javno i transparentno. Čim više da ovaj prostor koji je poznat sad već poslodavcu i sindikatima, da se proširi na ova nepoznata skrivena područja. Zato i jer će to pojačati transparentnost. Zato jer će to pojačati da svakoj firmi u svakom trenutku pomogu. I u najtežim situacijama, kad sam bio, u velikim sustavima o kojima sam rekao, kad sam insistirao na tome da otvoreno komuniciramo probleme, u stvari se događalo to da je sindikat uvijek imao razumijevanje. Zato kolega iz Trenene, znači jedan od kolega je rekao da zna se šta je istina. Ja kažem da ne, u stvari se ne zna šta je istina. To je opet problem. Te različite percepcije koje pričam. Međutim, kad su stvari transparentne i jasne, onda više nije taj to područje crne kutije koje skriva informacije, nestaje. Kako je rekao menadžer stoljeća, Jack Welch, on kad se zaposlio, je počeo komunicirati iskreno. Radio u nekoj manjoj sredini u Americi. I on je počeo komunicirati iskreno i njegovi su u kolege mu rekli, pa ti ćeš izgubiti posao, to je sigurno. Ma niko ovdje ne govori istinu. Njemu je to bilo jako čudno, ali on je rekao njima, pa dobro, nek izgubim posao, ali ja ću svejedno dalje govoriti ono stvari kako jesu.
Zato je njegova ta podružnica komunicirala neistine podatke prema upravi. On kao neki početnik je vidio da se podaci iskrivljuju. I on je rekao, ovo nema smisla. Ljudi ili prešućuju stvari kako jesu, ili ih iskrivljuju, uglavnom niko ne govori u velikoj firmi istinu. To je veliki problem. Vi imate ta, upravo to, porast crne kutije, firma postaje neuspješna. Kasnije je postao, naravno, generalni menadžer. I prve stvari koje je promovirao je iskreno komuniciranje. Bez obzira kakvi god bili rezultati, iskrena komunikacija. Ono što mislim da muči na neki način ovoga sindikata gdje se događa veliko nepovjerenje je upravo zbog toga što imaju osjećaj da poslodavci ne govore istinu u nekim stvarima. Poslodavci neće govoriti istinu tako dugo dok im neko ne promovira. Uloga HR-a je da promovira istinu komunikaciju, istinitu komunikaciju. Također, još ću se malo vratiti na Jack Welcha, on je inzistirao na svakom sastanku ono što je ključno, a to sa svim svojim menadžerima, da na početku svakog sastanka komuniciraju temeljne vrijednosti. Temeljne vrijednosti svake firme. Bez obzira da tema bila poslovanje, prodaja ili ovo ili ono, on se vraća na temu o temeljnim vrijednostima firme. To je ono što je zajedničko. Ako su temeljne vrijednosti iskrenost, poštenje, marljivost, skromnost, šta god bile temeljne vrijednosti, to je zajedničko polazište. U svakoj svojoj aktivnosti, bilo menadžera, bilo radnika. Ako se samo formalno napiše etički kodeks, šta ga imaju sve firme, manje više sve firme, to je mrtvo slovo na papiru, to ništa ne znači. Vi kompanije jedna od drugih prepisuju etičke kodekse i to je istina. Mi želimo ovo, mi ćemo biti ono, mi imamo s radnicima najbolje odnose, to su mrtva slova na papiru tako dugo dok uprava ne živi te vrijednosti. Ako uprava ne živi te vrijednosti, to su mrtva slova na papiru. Taj etički kodeks može visiti bilo gdje u bilo kojoj sali, on ne vrijedi ništa. Niti će ikad vrijediti ništa, tako dugo dok menadžment ne živi te vrijednosti. Ako menadžment krade, ako menadžment nije pošten, ako menadžment ne komunicira istinito, vi možete imati 100.000 etičkih kodeksa, radnici to neće shvaćati ozbiljno. I upravo su. Zašto bi shvaćali ozbiljno neke vrijednosti koje uprava ne živi? A kako da uprava živi na temeljne vrijednosti? Tako da ih komunicira svaki dan na prvom mjestu temeljne vrijednosti firme. Ko ne može živjeti sa temeljnim vrijednostima firme koje su definirane, one bi trebao biti dio firme. U smislu, ja govorim sad o menadžmentu. Oni menadžeri koji više vole skrivati stvari, ti ne bi trebali u poštenoj firmi koja promovira poštenje, fair odnos prema radnicima, međusobno razumijevanje i uvažavanje, znači ti menadžeri ne bi trebali biti dio firme. Inače, proklamiraju tri vrijednosti. To je ključno. E sad, kako dobiti upravu da živi te vrijednosti? Vi znate da ima svakakvih poslodavaca. Ima poslodavca koji su slučajno uspjeli, ima poslodavca koji su bili nadareni, ovako i onako. Opet je stvar da HR mora uvjeriti upravo da je to ispravno. Da su temeljne vrijednosti koje se treba živjeti u firmi, da je to ispravno i za radnike, i za zajednicu, i za razvoj firme, i za njih sami, kao vlasnike firme. Vrijednosti moraju biti življenje, zato tad možete doći do zajedničkog cilja. Zajednički cilj dovodi do uspješne kompanije. Nijedna firma ne može propasti čije su vrijednosti jake, nijedna firma ne može, ponavljam opet još jednom, čije su vrijednosti jake, koje imaju zajednički cilj, to je garant uspješnog biznisa. Tamo gdje nisu vrijednosti jake, tamo gdje su vrijednosti koje se u stvari ne žive, koje su iskrivljene,
gdje su na prvom mjestu razna muljanja i skrivljanje stvarnosti, laži, odnosno nedjeljenje te nekakve istine, događa se netransparentni ciljevi koji dovode na kraju krajeva do krize. I to je ono što sam ja naučio u svom radnom iskustvu. Interes poslodavca bi trebao biti uspjeh firme. Uspjeh firme uvijek dolazi kroz jačanje vrijednosti. Jačanje vrijednosti firme dolazi kroz uključivanje radnika, kroz predstavnike radnika. Svaki poslovođa, znači, mora znati kako diše firma, kako prenositi stvari radnicima i tako dalje, da prvo malo skratite. Ono što je isto tako važno je jačanje međusobnog povjerenja. To se ne događa samo kroz zakonske okvire. Nikakva europska direktiva, ona može dati generalne smjernice, može propisati stvari kako i zakonski urediti, ali jačanje povjerenja ne dolazi kroz zakon. Jačanje povjerenja dolazi u svakoj firmi individualno. Ne možete vi zakonski propisati povjerenje, to ne postoji. Nema ni jedne firme na svijetu koja je zakonom propisala povjerenje, zato jer se povjerenje gradi. Znači, zakonski okviri su super stvari, ali ono što je ključno i bitno je građenje povjerenja da firma može biti uspješna. Povjerenje između koga? Između radnika, sindikata i poslodavca. Glavna uloga, ono kako ja opet to vidim, informiranje i savjetovanja je povratak definiranim vrijednostima. Redukcija utjecaja crne kutije koju sam probao objasniti i porast transparentnosti i međusobnog povjerenja. Vrlo jednostavno izgleda, ali probajte to provesti u firmama. Naravno, ono što je osnovno polazište sindikata, hvala vredno, jest da definira interese radnika. Ono što je prvenstveni zadatak također poslodavca da usmjerava poslovanje, a zajednički interes bi trebao biti naravno zadovoljan radnik i uspješan biznis. I radi se prvenstveno o sinergiji. Ovo su neki zakonski primjer iz Hrvatske, da li ste zamarali sa s tim. Ako imate pitanje,